19. puta za redom u općini Lekenik se održao dječji maskenbal. Bila je ovo izvrsna prilika da djeca uskoče u svoje najdraže likove, a vrijedni roditelji našiju i naprave najljepše maske za svoje mališane. Dječji maskenbal u općini Lekenik svakako je tradicija. Očekuje nas pregrš zabave, zanimljivih maska, originalnih idejnih masaka. Svake godine radujemo se novim maštovitostima koje nam pokažu prije svega roditelji koji pripremaju te krasne maske, ali djeca koja nastupaju sa razno raznim svojim izvedbama. Dakle, nije samo da oni dođu, nego mi čak imamo izlazak svih masaka na pozornicu. Sva djeca koja dođu maskirana imaju mogućnost se predstaviti, imaju mogućnost otpjevati, odrecitirati. Peteročlani stručni ocjenjivački žiri izabrao je najbolje maske te ih darivao vrijednim poklonima koje je osigurala turistička zajednica općine Lekenik. Lekenički maskenbal uveseljava djecu, ali i odrasle. Mogu vam reći da još nismo ni blizu početka, dom je već lijepo popunjen. Dolazak će biti, nadamo se, na rezini prošle godine kada nije bilo mjesta u Hrvatskom domu. Velika sala bila ispunjena i malim maskama, njihovim roditeljima, bakama, djedovima koji svi dođu u pratnji svojih malih maškiranih mališana. Proteklih godina na maskenbalu se prijavilo 100 masaka za ocjenjivanje, te je tako i ove godine odaziv bio odličan. Na dječji maskenbal došla je i skupina mališana iz dječjeg vrtića Lekenik. Pa mi se nadamo da će doći svi, nas ima 30. Odlučili smo biti čarobnjaci iz OZA, dakle svatko je mogao izabrati ulogu koju želi. I evo, do sada nas je skupilo nešto, vidjet ćemo, očekujemo do 2:30 da će svi doći i da ćemo se lijepo zabaviti. Cijeli tjedan u vrtiću je maskiranje, cijeli tjedan razgovaraju o tome što će biti, tko će biti. Sve aktivnosti naše u vrtiću ovaj tjedan su prošle kroz maskiranje i ono nešto ozbiljno što smo učili i igra. Sve je bilo dakle pod maskama i za njih to puno, znači kako da ne. To je dakle jedna vrsta zabave, jedna vrsta možda pretvaranja u nekoga drugoga. Za njih to radost i veselje. Cilj maskenbala nije nagrađivanje najboljih maski, već ono što veseli sve. Nakon predstavljanja bit će jedan ples pod maskama gdje se oni lijepo zabave, gdje plešu, skaču, viču, druže se i to je zapravo cilj cijele ove priče. Dakle, nije cilj nam nagraditi najbolje maske, cilj nam je da se djeca druže, da se vesele, da se roditelji okupljaju, da daju malo maštovitosti na slobodu i da jedno lijepo nedjeljno popodne provedemo u krasnom druženju. Društvo Naša djeca, turistička zajednica općine Lekenik i općina Lekenik, organizatori su dječjeg maskenbala u svih ovih 19 godina. Za sve posjetitelje i sudionike bile su osigurane krafne i topli čaj, dok je nakon predstavljanja maski održan i ples pod maskama. Lekenički dječji maskenbal svakako je odlična prilika za druženje i veselje od najmlađih do najstarijih stanovnika općine Lekenik.